Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Projačice vjeverice, meni treba garderoba za proljetno doba. Nema toga što sefiti da bih znala, što te zanima i od kog materijala. Zanima me kaputić od sveže trave, košulja od lišća, neka imaju duge rukave. Napravit će i kabanica za proljećne kiše. Napravit će ti to obućar. I ništa više. Od mahovine pantalone, cipele i natikače. Cipele i natikače, jasna stvar. Napravit će ti to obućar. Sad se okreni u onom smjeru da ti uzme mjeru. Joj, prijatelju Jevu, prije nego što ti uzme mjeru, obrati se frizeru. Arhiv opštine Kotor raspolaže podacima da je pokrajinska vlada za Dalmaciju već daleke 1921. godine pokrenula inicijativu za osnivanje dječjeg vrtića u gradu, a prvi vrtić u Kotoru je osnovan tek 1926. godine u iznajmljenom prostoru. Tada je upisano 60 djece i u tim uslovima vrtić je radio do Drugog svjetskog rata. U to vrijeme vrtić je bio mjesto gdje su se djeca samo čuvala. Rad vrtića se ponovo obnavlja 1946. godine, a kako je rasla potreba za upisom većeg broja djece, novo odjeljenje vrtića je otvoreno u Dobroti pri osnovnoj školi 1954. godine, a 1956. godine u Škaljarima. Prvi namjenski objekat za vaspitno-obrazovni rad sa predškolskom djecom u opštini Kotor otvara se 21. marta 1971. godine na Tabačini, a 1974. godine u Dobroti i Škaljarima. U Risnu i Prčanju vrtići se otvaraju 1979. godine, a 1982. godine u Radanovićima u sklopu škole počinje rad sa jednom vaspitnom grupom. Jaslice, vaspitna jedinica za rad sa djecom do 3 godine, se otvaraju 1990. godine u Tabačini. Tokom godina, kako se mijenjao način rada u vrtićima i rasla svijest o potrebi podsticanja ranog razvoja djece, raslo je interesovanje roditelja i povećao se broj djece koja pohađaju vrtić. Naime, savremeni vrtić više nije mjesto gdje se djeca samo čuvaju dok roditelji odlaze na posao, već su mjesta gdje se odvija planiran, kvalitetan i zahtjevan vaspitno-obrazovni rad. Sada raspolažemo sa 8 vaspitnih jedinica na 8 lokacija u opštini, a to su Jaslice, Kotor, Dobrota, Škaljari, Risan, Prčanj, Radanovići i Škaljari 2 koji se nalaze u resursnom centru. Imamo 33 vaspitne grupe sa oko preko 930 upisane djece, pa smo procentualno jedna od opština sa najvećim obuhvatom djece predškolskim vaspitanjem i obrazovanjem u Crnoj Gori. To nam govori da je vrtić stekao povjerenje roditelja i djece, da je postao mjesto kome se djeca raduju i koje im nudi mnogo mogućnosti za igru, učenje i druženje sa vršnjacima. Zato nas je u vrtiću svake godine sve više i više. Danas je u vrtiću zaposleno 53 vaspitača, 2 stručna saradnika, psiholog i nutricionista, direktor, pomoćnik direktora, 2 nastavnice engleskog jezika, 3 administrativna radnika, 24 medicinske sestre koje brinu o zdravlju i njezi djece. Svaka vaspitna jedinica ima svoju kuhinju i zaposleno je 8 kuvara i ostalo tehničko osoblje.
Kada uđete i otvorite vrata vrtića, ulazite u dječje carstvo, koje je puno radosti, smijeha, pjesme, igre, druženja. Razvoj djeteta u vrtiću posmatra se kao kontinuirani proces, a djetetu se pristupa holistički, što je odgovoran zadatak za sve uposlene u vrtiću. S jedne strane, trudimo se da stvorimo podsticajnu sredinu za razvoj i učenje i usavršavamo se u radu sa djecom. Tako u vrtiću potičemo razvoj govora, motorike, učimo da brinemo o sebi i drugima, djeca se socijalizuju. Učimo o godišnjim dobima, životinjama, saobraćaju, tijelu, porodici. Naučili smo razne priče i pjesme. Ono što je najvažnije, trudimo se da kod djece potičemo radoznalost, istraživački duh i omogućimo im da budu aktivni subjekti sopstvenog razvoja, da imaju sopstveni tempo i interesovanja koja ćemo im na stručan način pomoći da razviju i usavršavaju. U svakodnevnom radu sa djecom neke aktivnosti sprovodimo koristeći savremene pristupe kao što je NTC program koji podstiče razvoj kognitivnih sposobnosti djeteta i razvoj bioloških potencijala djeteta. Više od 25 vaspitača naše ustanove prošlo je obuku i sprovodi aktivnosti po NTC sistemu učenja. S obzirom na to da se sve više putuje, koriste nove tehnologije, a i na to da smo turistički grad, od malih nogu učimo djecu na važnost poznavanja bar jednog stranog jezika. Tako već 10 godina u kontinuitetu učimo engleski jezik. What does bear like to eat? Kruške. Aha, bears, honey, ribe, fish. Bravo. The most dangerous and the biggest fish. Najopasnije i najveća. Shark. Naučili smo da pomažemo kada je nekom pomoć potrebna. I primjerima u vrtiću pokazali da brinemo o zdravlju i bezbjednosti djece. Učimo ih empatiji i solidarnosti sa drugima.
Vaspitno-obrazovni rad u početku je bio usmjeren na prenošenje znanja djeci, a danas vaspitačice znaju da je dijete kompetentno biće, prirodno, zainteresovano za istraživanje svijeta koji ga okružuje, da su djeca kreativna i radoznala kada im ponudimo kvalitetne sadržaje za učenje. Kako bi djeci ponudili autentična iskustva, razvili smo snažnu saradnju sa lokalnom zajednicom koja nam je pomogla da otkrivamo i naučimo mnogo novih pojmova. Sa djecom smo bili na ne samo da učimo, mi se super zabavljamo u vrtiću. Proslavljamo rođendane, pravimo priredbe, dočekujemo jesen, Djeda Mraza, pravimo maske za maskenbal, a i pripremamo se za karneval. Organizujemo i sportske igre.
Sada, u doba pandemije, pridržavamo se propisanih mjera, a za drugare koji ne dolaze u vrtić, šaljemo ideje za zabavu i učenje kod kuće, po sličnom programu koji bi imali u vrtiću. Drugari nam odgovore tako što pošalju slike ili snimke svojih radova od kuće. Vodimo računa da prostorije i igračke budu adekvatno dezinfikovane kako bi osigurali sigurniji boravak u doba pandemije, u čemu nam vikendom pomažu i vatrogasci. Iako zbog pandemije ove godine dolazi manje djece, ipak smo se lijepo družili i svašta naučili u vrtiću. Sada neću uništavati drveće, gaziti cvijeće. Obećavam da neću bacati po putu smeće. Bit ću uvijek učtim, štitit ću uvijek ptice, zalivati cvijeće. Eko duhu manje živi, neka se svako tome divi. Dragi drugari, poštovani roditelji, uvažene kolege, pozdrav do sljedećeg jubileja kada se nadamo da će nam uslovi dozvoliti druženje kroz priredbu, muziku i ples kao i prethodnih godina. Lucky ja, najbolji na svijetu. Prevole me svi u vrtiću. Djevojčice kad uđem viču Franoviću. A ja u svom fazonu ulazim s osmihom. Malo se našalim i nađem sa Lazarom. Lazar ima Janu, česte sa njom. Ali kad je rep u pitanju, on kreće sa mnom. Ja sam Lazar Laki i rep samo taki. Volim fit i rimu, snižam najbolje u tim. Podignite ruke ovako kao mi. Ponavljajte reči, ajmo sada svi. Rep, rep, život lijep. Rep, rep, za bolji svijet. Podignite ruke ovako kao mi. Ponavljajte reči, ajmo sada svi. Rep, rep, za život lijep. Rep, rep. Učimo zajedno pokrete, dopunjavamo ideje. Nastupamo oko grupa i nikad nema treme. Strašan smo tim, kao husi. Obožavamo rep, a šta volite vi? Podignite ruke ovako kao mi. Ponavljajte reči, ajmo sada svi. Rep, rep, za život lijep. Rep, rep, za bolji svijet. Podignite ruke ovako kao mi. Ponavljajte riječi, ajmo sada svi. Rep, rep, za život lijep. Rep, rep, za bolji svijet.